Dobro večer, možemo početi. Ja bih zamolio vas od traga, možete doći ovdje, ima dosta mjesta. Pozdravljam sve vas nazočne. Vidi se, izgleda da je malo zatoplilo, da je odmah dvorana poluprazna. Zamolio sam bio Hrvoja, predsjednika Hrvatskog kulturnog vijeća, da kaže par riječi, ali eto, on je prepustio meni čitavo vođenje tribine. Današnja tribina zapravo je naša predzadnja tribina prije stanke ljetne. Iduća tribina u ponedjeljak 14. bit će o UDBI, prošloj i sadašnjoj, u hrvatskoj društvu i na području što sada zovu Zapadni Balkan. Tako da ljudima možete reći da trebaju doći jer je izuzetno interesantna tema. Današnja tema je također izuzetno interesantna jer se o njoj puno ne govori u medijima u Hrvatskoj. Ja nikada ne govorim o hrvatskim medijima jer od hrvatskih medija mi zapravo imamo Hrvatski list, Hrvatsko slovo, Glasno Sila i još nekoliko manjih novina, a drugo su sve pod utjecajem nekoga drugog i u vlasništvu nekoga drugog. Tako da ti mediji formiraju mišljenja u Hrvatskoj i nažalost o onim temama koje su bitne za Hrvatsku zapravo mi ne možemo u tim medijima pročitati ništa. A ova je tema izuzetno bitna. Po čemu je ona bitna? Bitna je po tome što su na tim današnjim oslobođenim područjima što se želila stvarati i stvarala Velika Srbija. To su bila područja 1/3 Hrvatske koja su bila okupirana i na kojim je trebalo uz Srbiju, užu, kako se to zvalo, Republiku Srpsku u Bosni i Hercegovini, koju danas i vrhovi hrvatske vlasti, počevši od predsjednika države pa nadalje, priznavaju i ona više nije u navodnicima, nego je priznata. I bila je u planu Republika Srpska Krajina, koju je trebalo samo nekoliko dana, da nije bilo oluje, u kolovozu 1995. pripojiti ostatku srpskih zemalja i napraviti jednu veliku Srbiju. Da nije bilo oluje i da nije bilo naših generala koji su sada u Hagu i po domaćim sudovima ili zatvorima, mi bismo danas imali tu veliku Srbiju koja je bila priznata na isti način kao i Republika Srpska u Srbiji. Ali, paradoks je u tome da se na tim područjima ipak nastojalo se ta područja revitalizirati i donešen je bio 1996. godine zakon po kojemu je trebalo dati posebne uvjete ljudima koji su živjeli i koji bi živjeli na tim područjima i zapravo 3 delegacije Hrvatskog sabora iz toga vremena išle su na obilazak toga terena. Jednu od njih je vodio i Drago Krpina i sudjelovao u stvaranju toga zakona 1996. godine i gospodin Šterc kao demokrat. Oni će vam govoriti o tom zakonu iz toga vremena i do danas taj zakon nije promijenjen, ali su se promijenili njegovi korisnici. Njegovi korisnici nisu više Hrvati, nego u većini slučajeva oni koji su se borili protiv Hrvatske države. I iz hrvatskog državnog proračuna u 2008. godini izdvojeno je
milijardu i pol kuna. I nemojte reći sada da Hrvatska nema novac za ta područja. I izdvojeno je u 2009. godini milijardu kuna. Vi koji ste bili na ovim tribinama, kada je bilo govora o spomeniku četnicima, zapravo i njihovim pokoljima u Srbu, takozvanom ustanku naroda Hrvatske i Bosne i Hercegovine do 90. godine. Hrvatska vlada za taj spomenik je u 2008. godini odobrila 1.200.000 kuna. Unatoč svih naših prosvjeda i unatoč pisanja od mnogih utjecajnih ljudi u Hrvatskoj, u hrvatskom slovu i unatoč svih protivljenja udruga Hrvata protjeranih iz tih krajeva koji se do danas ne mogu vratiti svojim kućama, od 13. zapravo svibnja, znači 2 dana poslije nego je Jadranka Kosor, predsjednica vlade, polagala vijenac žrtvama Bleiburga, na zatvorenoj sjednici hrvatska vlada je odobrila novih 2.136.000 kuna za taj spomenik. Znači Hrvatska država izuzetno bogata i ima novaca. I ne trebaju se buniti niti sindikati, a niti Hrvatsko kulturno vijeće puno, jer kako je Hrvoje rekao, mi smo one udruge od nikakve državne skrbi. A eto, mi se osjećamo pozvanim da o tome trebamo nešto reći. I o tome posebno je mnogo govorio i u Hrvatskom saboru, a i u raznim emisijama na Hrvatskoj televiziji i na raznim radio postajama gospodin Danijel Srb, saborski zastupnik i sada predsjednik Hrvatske stranke prava, i eto on će vam večeras reći o tome što se događa zapravo između Hrvatske vlade i područja od posebne državne skrbi danas. I sada ja bih zamolio gospodina Šterca, mislim da je najbolje da on kaže prvi svoj dio, a onda gospodin Krpina i onda gospodin Danijel Srb. Hvala vam. Zahvaljujem se gospodine Beljo, pozdravljam uvaženi skup. Dakle, u to vrijeme kad je taj zakon donešen u tadašnjem Hrvatskom državnom saboru, ja sam bio pomoćnik ministra obnove i vodio sam upravu za regionalni razvitak u čijoj kompetenciji bila između ostalog izrada tog zakona. Ne znam da li je sretna ili nesretna okolnost, taj sam zakon branio, dakle, u ime Hrvatske vlade pred Hrvatskim državnim saborom, a prošle godine eto i o njemu govorio u procesu obrane generala Gotovine na Haškom sudu. Da ne bi duljio previše, ima puno tih priča oko tog zakona, što je bila intencija? S obzirom da je područje praktički ostalo ispražnjeno, niti jedna dakle, organizirana zemlja koja ima koncepciju prostornog ili regionalnog razvitka ne može si dozvoliti da dio područja ostane bez bilo kakve funkcije. Naravno da bi funkcije se mogle ostvariti, u tom području treba između ostalog usmjeriti dio stanovništva. Posebno se to odnosi na mlađe stanovništvo, obrazovano, koje je zapravo nositelj inovacije na tom području. Ja bih rekao da kad smo taj zakon između ostalog predlagali, s obzirom da on išao u formi regionalnog razvitka, tada još uvijek se na taj regionalni razvitak gledalo, ja bih rekao, čak i sa nekakvom sumnjom. Međutim, ta priča oko tog zakona je naprosto morala ići, iz niza razloga, sada ne ulazimo detaljno u njih. Međutim, kad sad u konačnici gledam što se desilo sa tim područjima, zapravo mi osnovni cilj nismo ostvarili. Dakle, naša je želja bila da u tim područjima dođe mlado obrazovano stanovništvo, da ih se stimulira, s obzirom